Kako postati uspješna žena? Naravno, uspjeh je za svakoga od nas individualna stvar i kako to izgleda. Sa time na umu, vezano šta je uspjeh za tebe, gledamo na to, ali ja želim podijeliti par stvari koje su bile ključne u mom životu, u mom rastu i putu do sada, koje su me dovele na ovaj point u životu gdje se stvarno osjećam prilično uspješna. Prilično, zato što nisam još uvijek ostvarila sve svoje snove koje želim, ali istinski se osjećam prilično uspješno. Ne samo da se osjećam, ja sam neko ko mora imati i dokaze za to, a imam dokaze za to. Evo par stvari koje su bile ključne u mom životu, da su mi pomogle da nastavim ići ovim putem uspjeha i gdje istinski mogu biti zadovoljna sa puno stvari. Jedna od ključnih stvari na početku je bila ona istina. Morala sam vidjeti svoju veću istinu. Morala sam priznati sebi da očekujem od drugih. Znači ta istina, vidjeti istinu, što uopšte nije, ako sad nisi uspješna, što nisi uspješna. Znači to sam morala vidjeti. Ja sam čistila kuće, ne želim da čistim kuće. Cijeli život maštala da budem dizajner. Sad čistim kuće zato što sam ubijeđena da ne mogu naučiti engleski, da ja ne mogu ništa, samo mogu čistiti kuće. Znači, tu istinu sam morala vidjeti sa sobom i kada je onda došlo vrijeme nakon, kad muka natjerala, da uzmem odgovornost. Znači, ništa se ne bi desilo. I mislim da se ne može desiti ni za koga dok god jedan istinski ne uzme odgovornost za svoju sreću i svoje rezultate. Znači, to je temelj. Mislim da je to temelj. Da sad imamo kompaniju bilo kojeg CEO najbolje kompanije da upitamo kako on uspijeva, zašto je tako to dobro ide, vidjeli bi da sigurno ima ogromnu odgovornost taj čovjek i pojavljuje se, ima poredano sve sisteme, zato ima taj uspjeh. Znači ta ključna stvar, kad pogledaš svoju istinu, zašto nisi sad uspješna, priznaš sebi, dođi taj dan, izabereš taj trenutak kada uzimaš odgovornost za svoju sreću, za svoje rezultate. Znači, odgovornost za svoju sreću. Jel ti vrijeme pokvari sreću? Jel ti djeca? Je li muž? Je li roditelj? Ako jesu, ti nemaš odgovornost za svoju sreću kao što je nisam nije imala. Niti sam imala odgovornost za svoje rezultate, šta kreiram. Znači, temelj svih temelja. Mislim da je ovo najiskrenije. Dodatno, krucijalno važno. Budući da smo mi u ovoj ekspresiji i pogotovo ako ste sa Balkana i još iz Bosne, gdje mislim da je još bilo više stegnuto se, mi ostajemo u svojim obrascima vjerovanja koja su vrlo negativna za mnoge od nas bila. Znači, jedan od važnih koraka je ovaj širenje. Znači, ti se moraš natjerati sebe da se širiš, da radiš stvari koje nisu lagane za tebe, da se usudiš. Ja se dobro sjećam, nekoliko godina, tad sam još čistila kuće, nekoliko godina dok sam se vozila, s posla na posao, slušala sam Eckharta Tollea i mislim da se zove The New Earth. Ona naranđasti je bio package CD-ovi su bili, ali mislim da on ima tu knjigu, The New Earth. I tu glavno teaching je bilo vezano za ego, jer to je bio moj problem. Znači, moj jedan povrijeđeni dio mene, ogromno veliko povrijeđeni dio mene je stvari bio taj ego koji je sve osuđivao, ne samo sebe, nego sve oko sebe i uljepšavao. U kontaktu sa nekim trudio se jadan
taj dio mene, da ispadne ljepši, pametniji, da ono malo uljepša svoj život. Tako da bi u interakcijama, ako neko nešto priča, taj ego ne sluša osobu, nego sprema šta će sljedeće reći. To je taj nesigurni, nedovoljni dio nas. Ili u razgovoru onako uljepšava, dodaje. Znači, meni je nekoliko godina trajala ova praksa gdje sam se zaustavljala da budem prisutna, da ne slušam da ne spremam šta ću reći dok osoba priča, nego samo da budem tu i da ne uljepšavam, da ušutim, da nemam tu veliku potrebu da kažem, da uljepšam, da sebe uljepšam svoj život ili nešto što sam ja radila. Znači, ovo je bila ključna stvar gdje sam ja bila prisutna i dijelila se s ovim aspektom mene, da taj redoslijed koji je toliko bio dugi star prestane da se ponavlja. Znači, neophodno je da ti radiš nešto gdje utičeš na neki svoj dugogodišnji redoslijed koji znaš da te ne služi. Ključno, krucijalno. To dodatno širenje. Znači, sve što ne raste, onako prilično brzo, izumire. Ali, znači sve u nama, od samog začeća je raslo. Konstantna dinamična promjena i danas dan, evo, uvijek nešto drugo, drugačije. Znači, sve ćelije se promijenilo. Znači, nama je u duhu, u biću, u odijelu ovome konstantna dinamična promjena. I ako ti ostaješ zaglavljen sa svojim vjerovanjima, sa svojim razmišljanjima, sa životom, koji ti se možda ne sviđa, ali ostaješ zato što ti vjeruješ ne može bolje. Znači, to sad što radiš protiv ove konstantne dinamične promjene, koja je povezana dio duše sa Bogom uvijek. Znači, to širenje. Mora postojati širenje, proširivanje, gdje ti stvarno prodireš kroz te obrasce misli, vjerovanja, ponašanja, to je malo prije bio primjer, djelovanja, razmišljanja, energetski. Znači, ogroman rast. Moj put i danas dan traje. Ne samo da ja sam na putu, nego imam stručnjake, plaćam. Nije mi to nikad nešto bilo žao. To je nešto super posebno kod mene bilo što mi nije nikad bilo žao davati pare. Zato mislim da mi nikad neće biti do kraja života. Da ću uvijek imati nešto naučiti i proširiti se. Znači to za uspjeh trebaš biti ti tu. Znači, ako ti hoćeš da si uspješna žena, moraš ti tu biti, postojati sa svime svojim i vidjeti i mane i raditi na tome, rješavati to, iscijeljivati te dijelove sebe. Naravno, ti moraš uzeti odgovornost za svoje vrline. Ti moraš vidjeti svoje vrline i čvrsto se držati toga. Znači, čekamo da nam drugi daju vrijednost, da nas vide, da vide nam value, a ti nisi uzela još value. Znači, ne možeš ti imati uspjeh bez sebe. Kompletne sebe. Bude uspjeh, desi se uspjeh, ali nije dugotrajni i nije onako wholehearted, razumijete, nego onako manufaktura neka, najčešće egoistička. So, kako biti uspješna žena? Vidjeti istinu, širiti se,
pomjerati svoje granice, svoje lične granice, emotivno, mentalno, energetski, kapacitete svoje ojačati. Znači ti moraš da bi ti uspjeh, šta god je to za tebe, na veću stepenicu, ti prvo moraš poredati ovo, da si sretna i ponosna kad se vidiš u ogledalu, kad vidiš oko sebe, po kući, kad vidiš svoju djecu, znači zavisno ako ti je to bitno, ako nije, to je ok. Meni je bilo bitno, znači istinu gledati, raditi ono što je prioritet, a najveći prioritet od svega je ovo, ojačati, osigurati i podržati, ti da podržiš svoju ličnost i da je pohvališ i da je vidiš i da je ne grdiš, da istinski je cijeniš, da, a kako ćeš to? Da je ne izdaješ, da ne radiš iznova onaj self-betrayal, samo izdaju. Ustaću se, ja vježbat ću, danas ću, sutra ću i opet nisi. Znači samo izdaja. Dok god se dešava samo izdaja na bilo kojem nivou, ne možeš se osjetiti osjećaj taj uspjeha ličnog. Ti možeš i vidiš stvarno ljudi kontaju jesi uspješno i dive ti se, ali ti se ne osjećaš uspješno. Zato što ti znaš da lažeš sebe možda negdje i dalje, da nisi iskrena i da se samo izdaješ negdje. Ovo po meni, kad se ovo dovede u red, sanira, onda sljedeći nivo uspjeha dolazi. Šta god da je sljedeći nivo uspjeha za tebe, jeli? Ali dok god tvoje ovo dijelo nije sretno, ispunjeno, ponosno na sebe, znači dok deveraš ili ne daj Bože uzimaš neke supstance da ti daju nešto, to ne može, po meni lično ne može, nego samo istina i polako. To je bilo od mene, nadam se da vam ovo ima smisla. Za početak možda da pogledate šta je prioritet, šta je u stvari uspjeh za tebe, kako izgleda to kad se ti osjećaš uspješna, zadovoljna i ponosna. Kako tvoj život izgleda, kako ti izgledaš. Ok, kad to razumiješ, znaš, tako. Ok, dobro, gdje mi je prioritet? Nastavim sada fokus. U jedan proces meni je dugo trebalo, ali jedna stvar je sada veoma jasna. Energija je ubrzana na zemlji. Su za neke stvari koje su meni trebale godine i godine da dokučim. Vama neće trebati možda mjeseci, nekoliko, zato što je energija toliko ubrzana na zemlji, a isciljenje je dostupno, energija isciljenja, mudrosti. Samo je voljan, moraš biti voljna da vidiš istinu. Izgrabiš svoju istinu, znači onu bolnu torbu saniraš, rješavaš, a ovamo držiš se čvrsto svojih vrijednosti, a ne da čekaš da ti neko da. Toliko. Vidimo se. Želim vam uspjeh. Prvo u srcu i onda na svakom Thanks for your beautiful smile.